djela hranitelja I njihovih obitelji, zajednički vijenac položit će. Jure Bogdan, oče biskupe, izvolite. Istovremeno u našem biću bude sa osjećaj poštovanja I zahvalnosti. Okupili su nas danas, 5. kolovoza, na proslavi Dana pobjede I domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja I obilježavanju 25. obljetnice. Spominjimo ih s ljubavlju I molimo. U ime Oca I Sina I Duha Svetoga. Pokoj vječni daruj Gospodine. Počivali u miru. Izgleda kao da je bilo juče. Sjećanja ne blijede, žrtvu ideale za koje su živjeli, trpjeli I umirali. Vojno-redarstvene operacije koja je odredila budućnost naše domovine, početak kraja rata I uspostavu mira na ovim prostorima. Imam čast obratiti vam se danas.